Povodom svjetskog dana knjige i autorskih prava u Hrvatskoj se održava Noć knjige. Da, već tijekom dana su se čitale i razmjenjivale knjige, družilo se s književnicima i održane su brojne radionice. U mnoštvu događaja, od kojih će neki trajati do dugo u noć, mi smo posjetili dječju bolnicu Srebrnjak. Tamo je puno smijeha jer mališanima priče pričaju doktori klaunovi. Gdje je dobra atmosfera, tamo je naš kolega Dorijan Elezović. Dorijane, kako se Noć knjige obilježava u dječjoj bolnici? Pa mislim da Noć knjige nigdje neće biti tako zanimljiva kao ovdje, jer tu su doktori crvenog nosa i tete pričalice. Sada ćete vidjeti kako je ovdje veselo, jer su se tu uz lijepe priče danas pjevalo i plesalo, tu su se izvodili brojni trikovi. Klaunovi doktori ne liječe, ali ovo što oni donose, to je sigurno najbolji put do ozdravljenja. Oni svojom dobrom voljom i osmijehom mijenjaju ovo bolničko okruženje i doktori klaunovi unijeli su svijet knjige u bolnicu. Oni su zapravo preuzeli ulogu doktora i čitača. Knjiga se danas promovira u više od 150 gradova i mjesta diljem zemlje, a osim eto ove bolnice, u Noć knjige su se uključili brojni kafići, klubovi, kina, knjižnice i brojne druge kulturne institucije, i događaji su zapravo u tijeku i trajaće sve do kasnih sati, ali ovdje na Srebrnjaku ipak su posebni doktori crvenog nosa, posebni čitači, i ono što oni pročitaju sigurno će biti najljepša ispričana priča. A gdje su lijepe priče, tamo je uvijek i naša ekipa.